Važnim za svakoga čovjeka je pitanje posljesmrtne sudbine. Do danas se nakupilo dovoljno činjenica, uključujući i znanstvene, koje dokazuju postojanje reinkarnacije. Ipak, službena znanost ne žuri prepoznati ovaj fenomen. Često se događa da postoje činjenice, ali se objašnjenja prema kanonima ortodoksne znanosti ne mogu pronaći. Pogotovo ako te činjenice potvrđuju postojanje nevidljivog svijeta. Paradoks je u tome da je čovječanstvo oduvijek imalo znanje o nevidljivom svijetu. U religijama se sačuvao koncept reinkarnacije, odnosno oni stvarni procesi koji se događaju čovjeku nakon smrti fizičkog tijela i o onim živim mrtvacima pod osobnostima koje aktivno utječu na živote živih i kradu im životnu snagu. Ako čovjek za života ne postigne duhovno oslobođenje, spajanje osobnosti s dušom, izlazak iz lanca reinkarnacija, tad se on kao osobnost stapa sa svojom sviješću i postaje podosobnost, vječno gladan, zao duh. Postoje različite vrste podosobnosti, spavajuće, neaktivne i aktivne. Nakon sljedeće inkarnacije duše u novom tijelu, podosobnosti koje se poput filmova na sferi nalaze na duši, napast će novu osobnost pokušavajući joj oduzeti životnu energiju. Najopasnije za novu osobnost su aktivne podosobnosti. Aktivne podosobnosti mogu djelomično preuzeti vlast, biti u simbiozi s osobnošću i potpuno dominirati osobnošću. Djelomična manifestacija podosobnosti. Na primjer, u ranoj dobi kod djece, kad se u intervalu od 3. do 5. godine kod djece uočava mudrost odraslih, ili slučajevi kad se dijete sjeća što mu se dogodilo u prošlom životu, kako je živjelo i kako je umrlo, do najsitnijih detalja. U pravilu, kod velike većine djece takve manifestacije prestaju u dobi od 5. do 7. godine, u razdoblju primarnog naleta, kad se osobnost djeteta formira i svjesno preuzima kontrolu nad tijelom i sviješću. U religijama se ovaj trenutak ogleda u tome da se djeca od 7 godina smiju ispovijedati, jer već počinju snositi odgovornost za svoje misli i postupke. Uostalom, i ranije se znalo da prije primarnog naleta dijete ne može biti odgovorno za svoje postupke, budući da u tom razdoblju može dominirati podosobnost koja kontrolira tijelo i svijest djeteta. A kažnjavanje mrtvih je besmisleno. Zbog toga se u nekim kulturama djeca mlađa od 5 godina ne kažnjavaju. Sljedeći stupanj manifestacije aktivne podosobnosti u čovjeku poznat nam je kao mjesečarenje ili somnambulizam, od latinskog somnus, spavati, i ambulo, hodati, kretati se. Somnambulizam se može manifestirati i kod djece i kod odraslih u različitim stupnjevima, od noćnog hodanja po sobi do toga da ljudi u tom stanju izvode određene radnje. Na primjer, crtaju slike poput znanstvenog djelatnika iz Sjevernog Velsa, Midli Hadvina, ili predviđaju budućnost poput Edgara Cayce-a, čija se aktivna podosobnost manifestirala tijekom sna i davala predviđanja o budućnosti. Sam Cayce ničeg se nije sjećao, a sve što je podosobnost rekla snimio je asistent. U pravilu, sve je to epizodnog karaktera i ne šteti drugima, iako samoj osobnosti čovjeka uzrokuje značajnu štetu. Budući da aktivna podosobnost koja se nalazi u tijelu čovjeka koristi njegovu životnu energiju za sebe, zapravo kradući i polako ubijajući nositelja. Simbioza podosobnosti i osobnosti. Postoje slučajevi kad podosobnost ulazi u simbiozu s osobnošću, djelujući kao mudri šaptač, glas u glavi, i stvarno pomaže u rješavanju raznih materijalnih problema i čak može pomoći čovjeku da stekne popularnost i genijalnost. U pravilu se takvi slučajevi opisuju kao nešto dobro, korisno, iako u stvarnosti to nije tako. Primjer takvih blistavih osobnosti je starogrčki filozof Sokrat.
Sokratov nevidljivi pomagač zvao se Daimon. Daimon, također Daimon, od grčkog demonium, božanski, je filozofski pojam. Poznat prvenstveno iz pisane baštine Sokratovih učenika, Platona i Ksenofona, i označava unutarnji glas koji u odlučujućem trenutku upozorava i tako čuva od djelovanja u kojem se krije opasnost za tjelesno ili moralno blagostanje. Također, je s oprezom rečeno da se ovaj koncept ne smije brkati s demonom. A tko je to onda? Uostalom, sve božansko se manifestira u obliku osjećaja koji izviru iz duše, ali ne kao glas u glavi ili nevidljivi sugovornik. Zapravo, radi se o podlom demonu koji će u pravom trenutku zamijeniti osobnost, ubiti tijelo i porobiti ga. Što se i dogodilo Sokratu. Osuđen je na smrt prema službenim optužbama za uvođenje novih božanstava i za kvarenje mladeži u novom duhu. Budući da se prema Sokratu dobro postupalo, dobio je priliku da prizna krivnju i izbjegne smrtnu kaznu. Ali mu je nevidljivi pomoćnik rekao nešto drugo, da obrani svoju pravdu, iako su sve činjenice bile protiv Sokrata. Naravno, ogorčeni suci mu nisu dali drugu priliku, te su ga osudili na smrt otrovom kukutom. Što je i učinio. Za podosobnost nevidljivog Sokratova pomagača bila je to pobjeda, a za Sokratovu osobnost duhovni poraz. Uostalom, ne samo da je on sam postao podosobnost, već i rob svog pomoćnika. U povijesti čovječanstva sačuvan je ogroman broj primjera genija ljudi, što je posljedica prisutnosti upravo takvog demonskog pomoćnika. Potpuna zamjena osobnosti čovjeka. Postoje slučajevi još aktivnije manifestacije, kad podosobnost oduzima životnu energiju ne samo od čovjeka nositelja, već i od ljudi oko njega. Takva podosobnost preuzima punu kontrolu nad tijelom i sviješću čovjeka, uklanjajući ga kao osobnost iz kontrole. Ako se tijelo usporedi sa automobilom, a osobnost s vozačem, tad se vozač zamjenjuje i podosobnost upravlja. Izvana se to može manifestirati na različite načine. Kad se osobnost zamijeni podosobnošću, može se promijeniti držanje tijela čovjeka, pogled, boja glasa, izraz lica. To podosobnosti daje priliku doći do energetskog polja drugih ljudi. U želji da se hrani tuđom energijom, podosobnost djeluje prilično agresivno, počevši od izazivanja negativnih emocija do ubojstva, pa čak i niza ubojstava. Poznati su primjeri manijaka koji su nakon uhićenja govorili da nisu oni počinili ubojstvo, već da su bili samo nevoljni promatrači. Sve na ovom svijetu evoluira i razvija se. Isto se događa s aktivnim podosobnostima. Nakon što su skupile dovoljno snage i svladale određene prakse, sposobne su za svjesno ponovno rođenje. Odnosno, manifestirajući se u novom tijelu, takva podosobnost pamti sva svoja prošla iskustva i znanja. Ona je u stanju kontrolirati ne samo tijelo, već i tokove sile vril, što joj daje neprocjenjivu prednost u odnosu na mladu, još neformiranu osobnost. Dakle, podosobnost ima pristup ne samo životnoj snazi nositelja, već i životnoj snazi drugih ljudi, što ona aktivno koristi uzimajući svu snagu od živih i akumulirajući je za sebe, kako bi u sljedećim ponovnim rođenjima preuzela vlast nad novom osobnošću, porobila je i ubijala žive kako bi produžila svoj život. Takvi živi mrtvaci nanose veliku štetu živima. To postaje posebno opasno i može imati katastrofalne posljedice za cijelo čovječanstvo kada se takve aktivne podosobnosti udružuju, posežu za moći i stvaraju situacije u svjetskoj političkoj areni u kojima stradavaju čitavi narodi. Važno je da mi živi znamo za ovaj problem i da se možemo zaštititi. Ne dopustite da mrtvi vladaju ovim svijetom. Mrtvi bi trebali biti u svijetu mrtvih. Nemaju što raditi u svijetu živih.